Životný cyklus euronovčanica. Svake godine Europska središnja banka i nacionalne središnje banke država europodručja odlučuju koliko je novčanica potrebno da se zadovolji potražnja i zamijene neprikladne novčanice. Nacionalne središnje banke potom proizvode novčanice. One se podvrgavaju strogoj provjeri kakvoće prije odvoženja u poslovne banke. Svaka banka mora imati dovoljno novčanica za svoje klijente koji podižu novčanice i njima plaćaju. Kada trgovina primi novčanice, trebala bi provjeriti jesu li autentične. Kupci sa svoje strane dobivaju novčanice kada im vraćaju ostatak. Mogu ih prije prihvaćanja jednostavno provjeriti metodom osjeti, pogledaj i nakreći. Novčanice su u optjecaju među trgovinama, potrošačima i bankama. Prljave ili pohabane novčanice vraćaju se nacionalnim središnjim bankama u kojima se njihova autentičnost i prikladnost za promet temeljito provjeravaju. Neprikladne novčanice uništavaju se i zamjenjuju. Prikladne se novčanice vraćaju u optjecaj. To se može dogoditi više puta sve dok je novčanica u dobrom stanju. Potom ciklus počinje iznova. Euro, naš novac.